toga. 33 stupnja je vani. Mi smo na jezeru. Evo da malo posnim kako je tokom tjedna. Kako je lijepo ovdje. Stvarno je vruće, temperatura vode je 26 stupnjeva, tamo za mene. Evo lijepo kasnije, terasa, kafić. Super je ovdje. I, kako ti se čini ovdje? Sada radi, ko da imam nekog izbora, kad muž neće nigdje voditi. A? Neće me muž nigdje voditi. Pa di bi ti? Karibe. Na Karibe? Viš da radi? Mjesec, kakvi su dojmovi? Odlično. Za Rahovice. Super. Nema boljeg mjesta i to. Samo ćemo ovdje ići cijeli život. Jao, koja sam ja sretnica. Jedino je pozitivno je što nema gužve. Kako sam se ja dobro udala. Blago meni. Može, jesi sad za jednu kavu da idemo? Da, ajmo na kavu, ajde. Ajmo, evo tu nam je kafić. Eto, vidiš. Viš kak ti je lijepo ovdje. Ti se samo žališ. Uhvatili smo najbolju poziciju s pogledom na jezero. Ovdje i okupat se na nekoliko sati tokom tjedna, ali za vikend ne bi preporučio. Da, izbjegavamo gužve. Tako da previše ovdje ljudi ima i to, tako da ne dolazimo. I ne osjeti se vrućina, lijepo je uz vodu, okolo je šuma koja ublažava temperaturu. Da, čak se može i trenirati, možemo otići gore na trening, napraviti 15-20 km, gore je par stupnjeva hladnije. Odradiš trening i dođeš ovdje, lijepo se kupaš. To je isto dobra solucija.